koordinate planeta minus koordinate asteroida i dobit ćemo ovaj vektor. To je normalna matematički način izračunavanja vektora. Znači prvo uzimamo varijablu planeti i dajemo joj indeks. Znači planeti nam nije normalna varijabla, to je arejana varijabla iz razloga što ova funkcija radi arejanu varijablu, to je ona varijabla sa više ovih indeksa. U svaki indeks prema po game object, odnosno po ovaj jedan planet. Sada mi zovemo planeti u zagradi i, to će nam biti i nam je indeks ovaj tu prvi, nam je indeks 0 pa se povećava svakim čitanjem. To nam radi ta for petlja. Prvi će nam biti 0, znači zovemo prvi planet, zovemo njegov transform, zovemo transform of position i zovemo od x poziciju. I to sve zajedno minus od ovog tu objekta asteroida na kojeg ćemo zakačiti ovu skriptu, znači samo zovemo transform.position.x jer se to odnosi na taj asteroid. Ovdje smo morali staviti jer je drugi objekt. Tražimo transform position x od drugog objekta, a ovaj objekt je ovaj tu na kojem je varijabla. To je ova skripta, to morate razumjeti. Kad to razumijete, onda je dalje sve praktički lako. Idemo dalje. Ovo tu sam kopirao sve, sam ću promijeniti poziciju na y, jer isto za x, isto za y. Evo ga, to je formula za ovaj tu vektor, za dobiti ovaj vektor. Što mi želimo s tim vektorom? Želimo ovaj tu vektor smjer kretanja, Ctrl+C, Ctrl+V, jednako njega umanjiti za, zbrojiti ga sa, on će se sam umanjivati ako je u minusu. Njega zbrojiti sa tim vektorom, novi smjer. Tako će nam se promijeniti ovaj tu vektor smjer kretanja i na kraju ćemo njega uvrstiti u translate. Nego prije toga moramo napraviti koeficijent onaj o kojem smo pričali sa masama. Znači masa će nam u ovom smjeru u slučaju biti scale određenog planeta. Znači nova varijabla, moramo udaljenost i mase, znači prvo ćemo udaljenost. Novo put koji mora preći jednako znači varijabla put jednako vektor 3 točka d is distance, to je funkcija za ova funkcija izbaci nam broj udaljenosti između dvije točke, između dvije pozicije. Znači prva pozicija će nam biti ova pozicija planeta, znači planeti i to ćemo copy-pastat. Znači planeti i transform.position, to nam označava točku, a x nam je jedna koordinata te točke, ali mi ne trebamo ovaj put zvati x, nego samo tu točku trebamo, pa tu stavimo. I druga točka nam je asteroid, znači ova tu skripta, odnosno objekt na kojem je skripta, to je samo transform.position. Evo ga, imamo udaljenost. Sljedeće trebamo novu varijablu koeficijent, može biti koeficijent, smo rekli da je masa planeta kroz masa asteroida puta put. Znači idemo ovdje, masa planeta transform.local scale, znači ne postoji tu transform.position, nego mora biti local scale, jer gleda se samo scale može biti globalni, isto može biti lokalni. U ovom slučaju to igra veliku ulogu, tako da se mora upisivati local scale, ali u biti dalje se može očitavati dot x ćemo uzeti. To sve zajedno dijelimo sa masom asteroida, znači samo kopiramo ovaj dio, Ctrl+C, Ctrl+V i puta taj put, da, točka, evo ga. I ovo dvoje ćemo staviti u zagradu, tako da nam se to prije izračuna
ovo tu u zagradi će se prvo izračunati, pa će se sve zajedno ovo podijeliti sa tim brojem. To je to. Može Ctrl save, asteroid, provjerite jel vam skripta na asteroidu i play. Evo ga, trenutno radi ovako. To je otprilike čak i to što sam htio, ali nekako mora još malo slabiti. Movement speed od 5, ajmo staviti tako. Da, ovo je puno bolje. Ovo je puno bolje. 5, 4, Ctrl save. Samo što nije još to što smo htjeli napraviti. Htjeli smo napraviti da odleti asteroida. Znači, tu je došlo do pogreške iz razloga što ovdje smo promijenili smjer, ali ovaj koeficijent nigdje nije iskorišten, a on je trebao biti ovdje puta koeficijent. Ctrl save i sad može se vidjeti da je malo drugačije to. Da, sad je drugačije i sad se to vidi da je ovaj planet privukao puno više privlači asteroida nego ovaj tu planet. Sada još trebamo samo dodati asteroidu neko kretanje pravocrtno, odnosno početno kretanje koje će zapravo ove gravitacije deformirati. To znači neće imati veliki utjecaj, nego će jako malo skrenuti asteroid sa putanje. Pa idemo to napraviti. Prvo ćemo napraviti još jedan koeficijent koji će biti public var, napisat ćemo koeficijent 2, bit će 1.0, može. Koeficijent 2 će biti na kraju ovoga i s njim ćemo regulirati zapravo ovaj tu prvi koeficijent, koliko će utjecat sama novi smjer varijabla na ovaj stari smjer kretanja, znači gravitacije planeta. Sad kad smo napravili tu varijablu, stavit ćemo smjer kretanja početni, recimo da ide u ovu tu točku dole, to će mu biti prvi smjer kretanja. To otprilike ovako tu negdje. To znači to će biti 0 po x-u i minus 5 po y. Znači ovako, smjer kretanja jednako, rekli smo po x-u 0. Aha, prvo vektor 3, ne 2 nego 3, otvorimo zagrade, trebamo 3 upisati ova mjesta, prvo je po x-u, to je 0, drugo je po y-u, to je minus 5 i treće po z-u, to je 0. To će biti početni vektor kretanja svim ovim aha, da, nije to točno, nije najtočnija stvar. Aha, je, čak, vidiš. Ne, minus 5, transform.position. Znači, ipak moramo tu još dodati 0 minus transform, ali malo t, znači transform.position.x. I isto tako ovdje kopirat ćemo to i ovdje pastat ali y, tako da nam se kreće asteroid u ovu točku tu. Kada pokrenemo ovaj program, prvo ćemo Ctrl save stisnut, play, evo ga, i on sad za početak ima neko kretanje, ali još uvijek je prejak taj koeficijent primanja. Tako da sada bi se trebali moći ovdje igrati sa ovim koeficijentom 2, 0.1 ćemo staviti. Ajmo play.
Evo vidite sad, sad je dobro. Samo treba napraviti možda čak još manje. Još manje. 0.01, Ctrl save. Ajmo sad staviti. Evo ga, sad ide ravno, malo ga je skrenuo. Ajmo staviti kako, sad treba to napikavat koliko je dobro, koliko nije. Evo ovo mi se čini super. Tuf, i vraća se tamo, možda malo, ne, nije, malo je prejako. 2.5. Tako malo se igrat sa ovim koeficijentima. Evo ga, sada se okreće. Ono što ćemo napraviti, znači kad ispadne iz ovoga, kada ispadne iz ekrana, isto će se uništiti. No za sad smo napravili asteroide. Aha, možemo znači napraviti to. Update, ajmo ovako. If u zagradi transform al malo t transform dot position dot x, ako je pozicija od x-a veća od, koliko smo rekli da je rub ekrana, ako je veća od 3 i minus 3, onda će ovo biti 6 i minus 6. Dobro, ovako. Znači, ako je pozicija asteroida po x-u veća od 3 ili, to se piše sa alt duplo v ove dvije crtice, ako je veća od 3 ili Ctrl C, Ctrl V, ako je manja od minus 3, onda ćemo destroy u zagradi this.gameObject i točka zarez na kraj. To ćemo još jednom kopirati, Ctrl C, Ctrl V, i stavit ćemo y i tu ćemo isto staviti y, ali ako je veća od 6 i ako je manja od minus 6, Ctrl save. Evo ga, i sada će se asteroid uništiti sam kad izađe iz ekrana, makar možda mu je malo treba ga negdje stvarati. To ćemo još promijeniti, ali to ne može funkcionirati dobro za igru. Evo ga, uništio se, vidjelo se. U biti to funkcionira sad, to je to za ovaj put. Hvala na gledanju, hvala na praćenju, subscribeajte nas, lajkajte nas, komentirajte i vidimo se.